Marko, vaš povratak na terenu bio vrlo uspješan, vaša momčad je pobjedila. Kako bilo na terenu? Pa je, da nije bilo teško, očekivanja je bila velika. Zamijeniti igrača kao što je Željko Filipović je jako teško i bio je veliki pritisak na meni. Mislim da se to odrazilo na terenu, da se vidjelo da sam u grču nekom. Još je tu bio i Goc kao novi igrač i tražili smo se jedno pola sata, onda je poslije malo proigralo. Sve čaka se dosta povuko i zabio, ja mislim, hat-trick. Mislim da smo na njegovim leđima i krilima iznijedili ovu pobjedu. Iako je bilo jako teško, glavi su stvarno pritiskali. Bilo je jako teško. Željko je poznat po tome što je podijelio jako puno asistencija. Njegovim gubitkom možda će momčad biti zakinut asistencije, no što može dobiti sa vašim povratkom u momčad? Pa ne znam, mislim da, iskreno je da je on jako dobar asistent, dobro ima pregled igre, dobro vidi cijeli teren, a morat će nadoknaditi trkom i borbenošću obrane, nema druge. Evo Marko, još jednom čestitam vam na povratku i želim vam puno sreće. Hvala, naziđenja. Nikola, čvrsta, tvrda utakmica, rezultat je opet bio minimalan, međutim poraz. Kako je vama bilo igra? Pa bilo je jako napeto, žestoko cijelu tekmu, oni su bili povećani. I eto, mi smo poveli, opet je bilo malo golova, dobro se igrala obrana. Na kraju naši grešaka, loše dodavanje, Sečeno je spontično zabili dosta golova. Što kažete na današnji sastav, bijeli? Dosta povećan i dosta najjači sastav po imenima, znači i po igračkom kvalitetu. Ova zamjena Filipović-Terlaković u narednih mjesec dana, možda i ostatak sezone, kako prognozirate da će biti omjer snaga? Omjer snaga sad će biti izjednačeniji, znači Terlaković je po meni znači, malo igrač koji više trči, bolje u obrani i dosta će im pomoć sigurno iz termina, u termin će biti ima povećanje svoga, sve će reći. Nikola, hvala vam i evo želim vam sreće u daljnjem nastupu. Nadam se i da ćemo krenuti s pobjedom. You had a plan in money 1922. You let other women make a fool of you. Why don't you do right like some other men?